Određenog geometrijskog oblika, ali što istovremeno utiče na naš um i tijelo, posebno tokom meditacije. Ona je medij koji može pomoći umu, tijelu i duhu da eksperimentišu sa iskustvima nekih drugih nivoa svijesti i potencijala života. U stvarnosti, međutim, Merkaba je mnogo više od toga što je sa razlogom čini dijelom svete geometrije. Oni koji su eksperimentisali sa Merkaba meditacijom mogli su naučiti mnogo više o sebi, što se može povezati sa njihovim višim ja i pristupiti novom nivou svijesti. Merkaba ima kristalno energijsko polje koje sadrži određene svete geometrije za harmonizaciju uma, tijela i srca. Potpuno aktivirana Merkaba stoga izgleda kao struktura galaksije i proširuje naš um izvan normalno. Merkaba nam omogućava da doživimo proširenu svijest, povezujući nas sa povišenim potencijalima svijesti i vraćajući pristup pamćenju i neograničenim mogućnostima našega bića. Tehnika Merkaba aktivacije je također vrlo složena i uključuje tehnike disanja, vizualizacije i pokrete. Sa ovom tehnikom se zapravo može krenuti na putovanje do nekih novih nivoa svijesti. Ova tehnika je također povezana sa Kabalom, gdje se naziva i božanski tron ili nebeska kočija. Što je tačno simbol Merkabe i šta on znači? Strogo govoreći, to je elektromagnetno polje koje se nalazi na 4 stepena Kelvina u ljudskom tijelu i potpuno je geometrijske prirode. Inače, ova geometrija koja se koristi se naziva i sveta geometrija, jer tu konkretnu geometriju nalazimo u stvaranju obrazaca svih stvari u kreaciji. Stoga Merkaba leži oko ljudskog tijela kao trodimenzionalna geometrijska tkanina koja miruje i neaktivna je, čekajući pravi trenutak. Kada se duh koji obitava u tijelu sjeti da je ona tu i počne da mijenja svoje aspekte. To je drevno vjerovanje koje su zapisali čak i Hebreji, da se Merkaba može uključiti u meditaciju pod određenim uvjetima. To uključuje promjene u disanju, umu, srcu i tijelu koje mijenjaju percepciju stvarnosti. Sa moje tačke gledišta, ovo je početak prosvjetljenja. Istorija također uglavnom govori o Merkabi kao o vozilu
koje omogućava osobi da se uspinje i spušta u više ili niže svjetove. Ali u stvari, Merkaba je mnogo više od pukog vozila uzdizanja. To bi zapravo moglo značiti da je Merkaba originalni obrazac koji je stvorio sve stvari i sve svemire, vidljive i nevidljive. Merkaba je ključ za stvaranje svega unutar svete geometrije. Sveta geometrija je osnova aktivacije Merkabe. Razlika između svete geometrije i tradicionalne geometrije leži u proučavanju oblika i njihovog odnosa prema duhovnim dimenzijama kreacije. U antičkom svijetu, posebno u Grčkoj, proučavanje geometrije bilo je praktično, umjetničko i sveto. Bio je dio učenja drevnih škola misterije. Dakle, razumijevanjem obrazaca geometrije na kojima se temelji sva stvarnost i koji su ukorijenjeni u našim šestodimenzionalnim obrascima razumijemo vezu između nas i cjelokupne kreacije. U Merkaba tradicijama stoga proučavanje geometrije daje logičnom, racionalnom umu razumijevanje onoga što srce prepoznaje kao istinito, da smo svi povezani. Glavni cilj aktivacije Merkabe je prosvjetljenje i postizanje višeg nivoa samosvijesti. Ali šta je tačno prosvjetljenje i šta ga čini mogućim je van razumijevanja za one koji ga još nisu postigli. Mnogi ljudi imaju snažna uvjerenja o vlastitoj duhovnosti, ali kada to pokušaju pretočiti riječima, riječi više ne izgledaju prikladne. Riječi nemaju moć iskustva i prosvjetljenja. Uzdizanje je misterija, ali ne misterija u smislu zagonetke koju treba riješiti. Dakle, možemo pričati o misterijama, ali riječi ne uspijevaju uvijek da ih objasne. Oni koji su direktno iskusili misteriju mogu je razumjeti. Kada se ti ljudi okupe, riječi nisu potrebne. Postoji lako razumijevanje među onima koji su imali isto iskustvo, ali čini se da svako ima drugačiju ideju o tome šta je prosvjetljenje i kako se može manifestovati. Neki gledaju na prosvjetljenje kao na globalni događaj koji će uticati na sve ljude u isto vrijeme i na isti način. Drugi gledaju na prosvjetljenje kao na dio ličnog puta realizacije sa višestrukim manifestacijama i značenjima. Merkaba je slika kroz koju se sve stvara i energija oko vašeg tijela u geometrijskim šarama. Ova slika počinje da se formira u podnožju kičme od prvih originalnih osam ćelija iz kojih se naše tijelo počelo formirati. Ovo polje je oko 50
50 do 60 centimetara u prečniku, u zavisnosti od vaše visine. Razvijeno, oživljeno polje Merkabe je jedinstvo za svakog pojedinca. Iz tog razloga naše razumijevanje Merkabe je u velikoj mjeri usko povezano sa našim ukupnim nivom svijesti. Jasno je da se Merkaba može aktivirati ili muškim principom i načinom razmišljanja ili suptilnim ženskim principom koji uključuje život u ljubavi, povjerenju, istini i suosjećanju. Pošto je Merkaba živo polje, ona odgovara ljudskim mislima i osjećajima koji su način povezivanja sa tim poljem. Dakle, veza sa Merkabom je ljudski um i srce. U određenim i specifičnim trenucima, a ne nužno u ovoj fazi života, čovjekovo polje Merkaba može oživjeti. Dakle, vaš karakter je kamen temeljac vašeg uzdizanja i aktivacije Merkabe. Merkaba se također može programirati da postane sredstvo pomoću kojeg možete prelaziti iz jedne u drugu dimenziju. Osim toga, trebamo biti svjesni da je Merkaba nešto što je prisutno u nama i što smo dobili od rođenja. Um i inteligencija srca se stoga moraju ujediniti da bi ovo sveto geometrijsko biće živjelo i bilo zdravo u nama. Hvala na pažnji do idućeg videa. Veliki pozdrav!